U Velikom Pašijanu započeo je prosvjed u organizaciji udruge Ukradi i bježi. Šek je naglasio da su oni svjesni da su lopovi ove države vrlo cijenjeni građani, ali da smatraju da ima mjesta i za još neka poboljšanja. Stoga ovim prosvjedom žele postići sljedeće. 1. Da svatko od njih može kao nacionalnost upisati lopov. 2. Da se kriminal prizna kao stručna sprema. 3. Da se boravak u zatvoru upiše kao stručno usavršavanje i da se zato dobije beneficirani radni staž. 4. Da se nakon 100 krađa ili prevara stekne pravo na mirovinu. 5. Da se visina mirovine određuje vrijednošću imovine stečene krađama ili prevarama. 6. Da se uz prvu sudsku presudu dobije i bosansko državljanstvo kao i besplatna karta za Mostar ili Međugorje. Ovim zahtjevima Šeki je dodao i 2 svoja. 1. Da se njegove sinove Slogu i Sinišu odmah pusti iz Remetinca. 2. Da se njegov rođendan ubuduće slavi kao državni praznik pod nazivom Lopovdan. Nakon toga okupljeni su se predvođeni Šekijem uputili prema županijskoj cesti kako bi njenim blokiranjem skrenuli pažnju javnosti na svoj prosvjed. Iz pravca Garešnice primijetili su da dolazi vozilo policije. To je među njima izazvalo prvo komešanje, a onda su pobacali transparente i panično počeli bježati na sve strane. Prvi je kao uvijek pobjegao Šeki, opravdavši time nadimak Zec. Neki od mještana sa kojima je naš novinar razgovarao, rekli su da Šekijeva žena tvrdi da njen Ivca nije nadimak Zec dobio samo zbog brzih nogu.